I 36. sjednica općinskog vijeća Dobo Istok je bila sjednica bez puno rasprave. Sve što je bilo na dnevnom redu je uglavnom usvajano ili bez rasprave ili uz minimalnu raspravu jednoglasno ili većinom glasova. Vijećnici su bez rasprave jednoglasno podržali odluku o prihvatanju prava svojine na 3 parcele u Klokotnici i odluku o zamjeni nekretnina. Većinom glasova su podržani izvještaji o realizaciji budžeta općine i utrošku budžetske rezerve u prošloj godini. Prihvaćeni su izvještaje o radu u prošloj godini javnih ustanova, dječje obdanište, Dom zdravlja Dobo Istok uz pohvale za rad, Centar za socijalni rad i općinske izborne komisije. Vijećnici su prihvatili informaciju o realizaciji programa rada općinskog vijeća za 3 mjeseca tekuće godine. Prihvaćen je i zaključak o legalizaciji jednog stambenog objekta, naknadno uvršten na dnevni red sjednice, data je saglasnosti i turističkoj zajednici o korištenju jednog poslovnog prostora.